U Samoboru je održana sjednica gradskog vijeća. Glavna tema sjednice bila je novi ustroj djelokruga rada upravnih tijela. Osim toga, na aktualnom satu se raspravljalo i o problemu javnog prijevoza na kojem se intenzivno radi. To je problem s kojim se nosimo, odnosno ja volim to reći izazov kojeg pokušavamo riješiti. Bili smo i na ministarstvu i na županiji, zajedničkim snagama nalazimo rješenje za taj izazov. Jedna varijanta je da uvedemo još jednu dodatnu liniju, zato smo održali sastanak sa Stupnikom, Svetom Nedeljom i mi kao grad Samobor, da na tu stranu uvedemo tu dodatnu liniju koja bi barem malo olakšala problematiku javnog prijevoza za taj dio grada Samobora i zapravo ga povezala, ali on sad baš nije povezan sa centrom, ali isto tako Stupnik i Sveta Nedelja imaju administrativno središte u Samoboru i njima bi to puno značilo, tako da zajedničkim snagama rješavamo tu problematiku, odnosno izazov. U suradnji sa županijom postoji mogućnost da županija financira autobusnu liniju. Uvešće se i dodatne linije unutar samog grada Samobora. Ključno je da se povežu na međužupanijske linije, ali zbog zakona i dopusnica koji stvaraju problem, s ministarstvom se nastoji naći idealno rješenje. Naša odluka koju donosimo uvijek se temelji na konkretnim izračunima, procjenama, financijskim pokazateljima, tako da ne strljamo, kako bi se reklo, ko guske u maglu sa donošenjem takvih odluka. To treba biti svakako analizirano i s ekonomske strane i vidjeti kakve će to efekte imati na sam proračun i na sam grad, na našu prihodovnu stranu. Tako da ćemo sukladno tome donositi odluke o nekim potporama poduzetnicima, gospodarstvu, odnosno potencijalno o smanjenju komunalne naknade ili nekih tereta koje naši poduzetnici imaju. Svakako smo za to da olakšamo poslovanje poduzetnicima i da idemo u tom smjeru, ali kažem, u ovoj situaciji to treba jako dobro izanalizirati i temeljem dobre analize donijeti konačnu odluku. Neizostavna tema su također bile i financije prošlogodišnjeg gradskog proračuna. Resorni pročelnik Željko Radovanić naveo je kako je ostvaren višak od 29 milijuna kuna. Veći dio tog novca je raspoređen, a ostatak će se raspodijeliti rebalansom na sljedećoj sjednici vijeća. Gradonačelnica Škrobot razjasnila je da novci nisu višak, te da se grad javlja na natječaje za projekte škole i vrtića kako se ne bi trošila samo proračunska sredstva. Mi smo se opredijelili za politiku dobivanja sredstava iz fondova Europske unije. S obzirom da je puno natječaja u tijeku, svakako ćemo aplicirati za dobivanje sredstava za vrtiće i škole, koji su nam zapravo najveći trenutno gorući problem. Naravno, to je od prijašnjih vremena nagomilana problematika koju treba sada jednostavno rješavati. Nitko ne kaže da ne razmišljamo o varijanti što ukoliko ne dobijemo sredstva. Naravno da ćemo morati ići u vlastito financiranje tih projekata. Dio iz sredstava proračuna možda će biti potrebno vrlo vjerojatno s obzirom na stanje na tržištu, cijene koje su izrazito visoke sada. Troškovnici su nam, recimo, jedan projekt škole koji je bio troškovnik oko 40 milijuna kuna, sada je vjerojatno nekih 60 milijuna kuna, možda i više. Sigurno ćemo morati tražiti još dodatne izvore financiranja i vrlo vjerojatno ići u kreditiranje tako velikog projekta. Pozitivno je što se proračun planirano puni, ali uslijed sve većih cijena rada razmišlja se o pomoći gospodarskom sektoru u vidu olakšica koje bi omogućile lakše poslovanje.